humane situacije u Bosni i Hercegovini. Vi ste uvodno dijelu svog govora spomenuli ove određene akcije poput magistrala Hrvatske vojske. Tada su dijelovi Bosne i Hercegovine oslobođeni, tada su se Hrvati u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini borili protiv Srba. Međutim, mi već godinama imamo situaciju u Bosni i Hercegovini gdje vodeći srpski političari iz Republike Srpske imaju najbolju suradnju s vodećim političarima iz reda hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Pa to je ono što je vrlo problematično te politike. Ta politika meni jasno kad je nastala, ona je nastala od 2000. godine, nastala je u Hrvatskoj. Dakle, izvor je u Zagrebu, izvor je Hrvatski sabor, kada su rekli da oni nemaju što tražiti Hrvatsku u Bosni i Hercegovini, Hrvatska Bosna i Hercegovina, Hrvatska djedovina, to ih obvezuje i Ustav i sve ostalo. Dakle, tada je nastao problem, odnosno ključno da ne samo što je ta koalicijska vlada koja je bila lijeva, nego je to nastalo i Sanader, ja znam, ne govorim ono što bi gledali, nego znam da je Sanader došao na čelo HDZ-a sa zadaćom da se odrekne Hrvata Bosne i Hercegovine podatle nastane podjela Hrvatske demokratske zajednice u Bosni i Hercegovini na dva, dakle zavodan se podijelio hrvatski korpus u političkom smislu, druga je bila da se generali u Čekagu i treća da se Srbi u Hrvatskoj dovedu na vlast. Dakle, to je kontinuitet jedne nerazumljene, tako da ajde, nazvat ćemo blagim rječnikom politike. I što se sad dogodilo? Dogodilo se je to da je Republika Srpska, kada se govori recimo u trećom tretu, tada Republika Srpska vrlo jasno kaže njihova politika ko ne odnosi se na Republiku Srpsku, kako nema tamo... Ne može, ali ne tiče se njih, gdje će biti entitet taj ako nema Bosovine, ako nema Hrvata u Banja Luci, i tako dalje, i tako dalje, i bilo kojem drugom dijelu konstitutivnost ostvari Republici Srpskoj, gdje ona može biti. Dakle, riječ je, odnosno konstitutivnost je bili element. S druge strane, to je vrlo žalosno krva politike, da se neprekidno, zamislite vi tu politiku, ne samo što ona istu imaju pogled na tome stvaranje trećeg entiteta, a tada bi značilo sljedeće, tada govorim ovaj prvi put, to bi značilo automatski priznavanje Republike Srpske kao samostalne politike čimbenika, dakle državotvornost. S druge pak strane, treći entitet bi značio i stvaranje neke nove države islamskog muslimana, Bošnjaka, koji sebe zove Bošnjak, i to je vrlo, vrlo zanimljivo, jer nijedno prezime Bošnjak nemaju ni pravoslavni, ni muslimani, jedino hrvatsko prezime koje imaju Bošnjak, to su Hrvati katolici, to s drugim riječima znači da je to Hrvatska djedovina, Hrvatsko kraljevstvo. Dakle, to bi značilo automatski priznavanje i stvaranje islamske države u Europi, a to ne vjerujem da Zapad je skromna. Dakle, oni koji zagovaraju, ali vrlo zanimljivo, da to zastupaju, sada politika je, dio politike hrvatskog naroda u Bosni, jer su dio politike, ponavlja, zastupaju srpska politika, Republike Srpske, i zastupa vrlo zanimljivo gospođa Pusić, ministrica vanjskih poslova Republike Hrvatske, koja nota bene, se ponaša kao ministrica Zapadnog Balkana ili Nove Jugoslavije. Čim gospođa Pusić zagovara treći entitet, onda svaki razumni čovjek treba bi sami sebi postaviti pitanje što iza toga se krije. Dakle, to je ono problematično. Dakle, treba u Bosni i Hercegovini nova biti politika Hrvata, onu koju je zastupao Tuđman. Treći entitet, dragi moji prijatelji, za se izravno obraćam, je prvi, treći identitet, ako ga iko nacrtao, da sada ga niko nije nacrtao, ga jedino Alija Izetbegović, koji je Tuđmanu ponudio samo Hercegovinu, taj jedan muži dio Hercegovine, eto da uzme, a ostalo će biti, ne znam, islamska, bošnjačka država, i Tuđman je to, nije htio uopće tome razgovarati. Dakle, Tuđman je kao strateg i veliki državnik, svača o čemu je riječ, i sada se taj trojanski konj Izetbegovićev, tako ga nazove to trojanski konj Izetbegovićev, u drugom obliku nudi ne više sa muslimanske strane, nego se nudi sa srpsko dijela hrvatske strane. Prema tome, to treba potpuno odbaciti i mora se u Bosni i Hercegovini među Hrvatima stvoriti nova politika koja će uvažavati ono što veliki misle od tome, jer se ne može riješiti problem, to je unutarnja, što mislim, to je za unutarnji krug, mora se riješiti u vanjskom krugu, a to je vratiti se na politiku Washingtonskih sporazuma, gdje federacija ide u konfederaciju s državom Hrvatskom, a
ono što je danas Republika Srpska, ona u geopolitičkom smislu ona ne može dugo opstati, ona se mora vezati i promoviti sve drugo, ne za Beograd, nego za Hrvatsku Zagreb. Dakle, mora se voditi jedna sasvim druga politika koja će uvažavati realnost svjetske moći, koja određuje upravo na igre, kod toga vodeći se apsolutno zaštiti hrvatskog naroda kao djedovine Hrvata.